Kao predsjednički kandidat Dveri ne nastupam sam na ovim izborima, već iza mene stoji savjetnički tim koji čine prva imena srpske intelektualne elite. U mom savjetničkom timu su akademik profesor dr. Kosta Čavoški, profesor dr. Milo Lompar, profesor dr. Miladin Ševarlić, dr. Vladimir Dimitrijević i niz drugih izuzetnih stručnjaka u svojim oblastima. Kao budući srpski predsjednik, njih ću uključiti da čujem njihove savete kako treba voditi ovu državu. Dakle, neću državu voditi sam, već zajedno sa najčestitijim, najuglednijim i najvećim umovima koje ima savremena Srbija.